Došao je i bdi iznad svih nas, Crnu Goru vjerom da ogrije, svakog dana, a posebno danas, čuvaće nas Sveti Vasilije. Teški dan i još strašnije breme, vjera, nada i ljubav oteti, u molitvi za bolje vrijeme, tu je za nas Vasilije Sveti. Sagrede nas ka sebi poziva, dijeli ljubav od sebe i Boga, vjerom u nas čovjeka doziva, svjetlo naše, svetac sa ostroga. Iselitelj naše duše slavne, naš branitelj i za vjeru borac, svetac čuvar vjere pravoslavne, sa nama je on, naš čudotvorac.